Tamo se branila Hrvatska. U drugoj državi Bosni i Hercegovini. Ali to je stvarnost. Hrvatska se danas brani na druge načine, novcem, snagom i utjecajem onoga što se stvorio, izgradnjom neovisnosti o drugima i o tuđim utjecajima i jel ovo zvuči pregrubo? Zvuči grubo zato jer je grubo. Jer to je stvarnost odnosa među državama i posebno grana psihologije kako države misle i kako bi trebali misliti oni koji ih vode. Nakon dvije godine opet u ovom lijepom domu, domu koji je u jeku naših rasprava o europskom novcu i dobro je da o tome razgovaramo, trebamo razgovarati i koristiti taj novac što više, jer nije samo europski, nego je i naš. Ovu dvoranu je sagradio prije više od 10 godina isključivo hrvatski novac. I puno toga u Hrvatskoj što je građeno. Nismo mi nastali jučer i nismo mi ušli u povijest i u život 2013. godine kada smo ušli u Europsku uniju. Ta priča s nama traje puno duže. Međutim, taj strah da će nas nestati i da nas nema dovoljno ili da će drugih biti više, kad se još tako govorilo, to je nešto što nas prati još od vremena Strossmayera, velikog čovjeka iz ovih krajeva, dobrotvora Hrvata i Jugoslavena u to vrijeme, i to imalo svoje razloge i svoje motive, ništa nije slučajno. Dakle, tada smo se i svi drugi narodi mjerili i mjerkali i uspoređivali sa drugima kog će biti više. Imali nas malo, rađali naše žene dovoljno sinova i kćeri, otvarali se dovoljno škola jer su li nam djeca pismena. I tako su prolazila desetljeća i hrvatski narod, ovdje sad govorim samo o hrvatskom narodu jer sam predsjednik države tog mog hrvatskog naroda, smo narasli do nekakvih ni 5 miliona ljudi u Hrvatskoj. Nešto nas je otišlo u daleke zemlje, ali to je nekako naša brojka. I to je nekako ono dok čega smo uspjeli dospjeti do 1970-ih. I tu se trend mijenja. I od tada naš broj pada. Da je neko Strossmayeru prije 150 godina rekao da će krajem 20. stoljeća biti na prostorima južnih Slavena skoro 5 miliona Hrvata, bio bi čovjek presretan. Ne bi mogu vjerovat da je to tako uspješan projekt, odnosno više od projekta, to je život. Međutim, mi smo svoju demografsku dividendu, postoji jedan pojam u ekonomiji, u političkoj ekonomiji, demografska dividenda, a ona govori o vremenu u kojem rasteš kao populacija i ako se dovoljno dobro razvijaš, što ne uspijevaju sve države, bit ćeš bogatiji i uspješniji. Otvarat ćeš nova radna mjesta, razvijat nove industrije i one novorođene koji dolaze i dolaze i dolaze ćeš zapošljavati i bogatstvo će rasti. Najbolji primjer takve uspješne politike korištenja demografske dividende su Sjedinjene Američke Države. Ali prije svega bazirano na useljenju, a mi smo mala nacionalna država. Zašto ovaj uvod i ovo pametovanje s moje strane? Zato se moramo pomiriti s činjenicom da smo tu gdje jesmo i da nas neće biti 10 miliona, ali sigurno niti 2,5 ili 3. U doglednom vremenu. Da imamo to što imamo i da se naravno kao svaki čovjek odrasta i postaje zrela osoba negdje u onom trenutku kad shvati da je prolazan i kad se počne plašiti smrti, odnosno jeze, trepeta ni štavila, šta je kad me nema. Ljudi o tome ne govore previše otvoreno i svakodnevno, ali tu utjehu traže kroz razne oblike, prije svega kroz vjeru. Nacije to govore i ventiliraju cijelo vrijeme. Nema nas, pazi nas, nestajemo, odseljavamo se i tako cijelo vrijeme javno i u stvari na neki način ubijaju duh i svoju snagu. Mi ne prolazimo kroz ništa drugo, ni kroz šta drugo, nego ostale nacije Srednje i Istočne Europe. U zadnjih 20 i nešto godina, 30 godina, deseci miliona ljudi iz prostora Srednje i Istočne Europe otišlo manje više u Zapadnu Europu.